Pozdrav, ja sam Igor i jako mi je drago što ste mi se pridružili u avanturi zvanoj izrada web stranica. Vidite, prije dosta godina bio sam na mjestu gdje ste vi možda sad. Pretrpan informacijama i zbunjen, a pitao sam se kako da napravim web stranicu koja će privlačiti nove klijente i povećati zaradu tvrtke. Nažalost, zato što nisam imao kvalitetnu web stranicu, došao sam do točke da ili moram zatvoriti tvrtku jer mi ne dolaze novi klijenti, ili moram nešto promijeniti, napraviti stranicu koja će privlačiti nove klijente. I znate što? Bio sam uporan i naučio kako praviti web stranice koje privlače nove klijente. Sada takve web stranice radim za svoje klijente poput Tehna Elektra, ProSystem, Lako.hr i još jako puno njih. Pa sam sad ovdje da vam pokažem da ih možete napraviti i vi s mojom strategijom za izradu web stranice. Pa idemo, imamo 3 koraka. Prvi korak je istraživanje i plan za izradu web stranice, drugi je domena i hosting i treći nam je dizajn i izrada web stranice. Korak 1. Istraživanje i plan za izradu web stranice. Prvo što bi trebali vi ili tvrtka koja će vam raditi web stranicu je napraviti osnovno istraživanje tko je vaš savršeni klijent. Znači s kojim problemom se on suočava i kako vaša usluga ili proizvod pomaže njemu riješiti taj problem. Kako ga dovodi do cilja koji želi postići. To su naravno samo osnove koje trebate istražiti. Mi za naše klijente to istražujemo puno detaljnije, na primjer kakvo je stanje na tržištu, kakva je demografija savršenog klijenta, tko je konkurencija, kako se oni ističu od konkurencije itd. Nakon svakog teksta kojeg napišete, pitajte se da li je ovaj tekst razumljiv mom potencijalnom klijentu, da li će od njega dobiti informaciju koju traži i hoće li sad potencijalni klijent moj proizvod vidjeti kao rješenje za taj svoj problem. Nemojte pisati prvo o sebi, znači nastali smo te i te godine, bio je sunčan dan, bla bla bla, ne. Fokusirajte se prvo na potencijalnog klijenta, znači šta on traži, koje su njegove želje, tako da se pozicionirate u njegovim očima kao a vidiš, oni znaju šta ja trebam, odabrat ću njih. Korak 2. Domena i hosting. Nakon što smo napravili istraživanje, registrirat ćemo domenu i zakupiti hosting. Ako radite web stranicu za vašu tvrtku registriranu u Hrvatskoj, možete registrirati besplatnu .hr domenu. Više o tome možete pronaći u opisu videa gdje je korak po korak uputstvo kako to raditi. Sljedeća stvar nam je hosting. Za hosting preporučujem Hostinger jer imaju vrhunski omjer cijene i kvalitete. Hosting im je brz, jednostavan za korištenje i njihova podrška će vam uvijek pomoći ako negdje zapnete. Link na Hostinger također možete pronaći u opisu videa dolje. Moji jedini klijenti u Optimus Developmentu koji ne koriste Hostinger su oni koji imaju svoj server jer im ne treba. Prelazimo na korak 3 gdje vaša web stranica postaje stvarnost. To je dizajn i izrada. Prvo biramo koji ćemo sustav za upravljanje sadržajem ili ti CMS koristiti. Mi koristimo WordPress jer je odličan kako za male web stranice, tako i za one ogromne koje uvijek treba nadograđivati. Plus, jako ga je jednostavno naučiti koristiti. Kad je WordPress instaliran, trebate odabrati nekakav povuci i spusti page builder. Ja za izradu web stranica svojih manjih klijenata većinom koristim Elementor. Da ne moraju plaćati dodatna održavanja i da mogu sami mijenjati sadržaj ako žele. Kad su u pitanju veći klijenti, onda sve radimo u kodu da web stranica bude maksimalno optimizirana i brza. Elementor je jako jednostavan za korištenje, s njime možete napraviti bilo kakav dizajn ili izmijeniti bilo što ću vam sad pokazati na svojoj web stranici. Znači, kliknemo na tipku Uredi s Elementorom i pričekamo da nam se Elementor učita. Kad nam se Elementor učita, možemo mijenjati bilo što na stranici. Na primjer, promijenit ćemo naslov ovog teksta, prestanite gubiti novac na investicije bez profita, unaprijedite svoju tvrtku. Znači, samo kliknemo na olovčicu sa strane pokraj teksta i lijevo upišemo unaprijedite svoju tvrtku i to je to. Kad smo gotovi, kliknemo na tipku ažuriraj. Ako želimo promijeniti ovu pozadinu, kliknemo na tipku uredi kontejner, znači srednja od ovog kontejnera. Idemo na stil, normalno i kliknemo na kist, ako već nismo odabrali neku pozadinu. Tu dolje kliknemo na sliku koja nam je trenutna pozadina i umjesto nje odaberemo neku drugu. Evo, sad ćemo za primjer staviti ovaj fotoaparat. Kad smo kliknuli na sliku fotoaparata, kliknemo na tipku odaberi i slika nam se sada ažurirala. Kad smo gotovi sa svim izmjenama, kao što možete vidjeti, samo kliknete na tipku ažuriraj
i sve je spremljeno na stranici. Sad da bi izmjene izgleda, tu ćemo vidjeti što smo mi to zapravo izmijenili. Evo, spustili smo se dolje, aha, znači mi smo promijenili naslov, stavili drugu fotografiju, to je to. A to nam se sad malo ne sviđa, vratit ćemo na staro. Znači kliknemo na ovu tipku povijest i ovdje na tipku uređivanje započelo. Kad kliknemo na to, kliknemo ponovno na tipku ažuriraj i vratit će nam se sve na staro kako je bilo. To je to od ovog videa, znači prošli smo kroz 3 koraka koja će vas voditi kako da napravite svoju uspješnu web stranicu. Znači najbitnija stvar je istraživanje. Da znate za koga vi pravite tu stranicu i kom će ona pomoći. Ko će doći do vas, ko vas traži. Krenio sam snimati u početku video koji je bio predug, pa sam ga na kraju morao skratiti na ova 3 koraka da bi vam bio što jednostavniji za shvatiti. Ako želite da napravim super detaljan video, kako registrirati hosting, povezati domenu i hosting, instalirati WordPress i tako dalje, samo mi napišite dolje u komentarima, pa ako bude dovoljno zainteresiranih, napravit ćemo i taj video, nema problema. Evo, nadam se da vam je ovaj video pomogao i sretno s izradom web stranice. Bog!